poznatu i priznatu prima balerinu zatekli smo jasno gdje nego u oazi mira i tišine na tromeđi mora, planina i nizine, gdje kao što vidite ona vježba rad nogu kako bi joj stalno bile gibke, jer to je u baletu jako potrebno i neophodno. Vidite i rad prstiju, što isto nije nebitno kako za balet, tako i za glumu, jer znate da se ona sad priprema i za glumu, kako smo već naveli, u monodrami, koja ima malo čudan naziv, kako živjeti sa 6 zubi, ali njezina premijera biti će ovih dana u New Yorku i to na hindu jeziku, što je vrlo interesantno, jer normalno da umjetnici govore monodrame na svom maternjem jeziku, ali ovako nešto evo čujete kako ona vježba pojedine sekvence iz monodrame, jer to treba stvarno dobro znati naglaske, intonaciju. Eto, proveli smo još malo sa našom poznatom i priznatom primadonom, prima balerinom. Ja sad nešto novo sa dramskom umjetnicom, koja je vrlo zadovoljna sa svojim nastupima, sa svojim pozivima, po cijelom svijetu ima pozive i znamo. Papa, doviđenja. Papa, doviđenja. Bilo nam je jako drago, vidimo da je vama bilo drago. Pozdravljate sve gledaoce, jel da? Da? I šta još, imate nešto za reći? Da, šta je tu? Šta je to dole? Nečiste sa pesikima, ma znam ja to, ali dobro, nema veze. Eto, sad smo već i pomalo umorni, vidite, teške su vježbe, to puno psihičkog i fizičkog napora zahtijevaju, ali primadona to sve podnosi bez velikih problema i poteškoća. Pozdravili se već jesmo, evo još jedan puta samo da vidite ovaj prekrasan krajolik, ovu divnu oazu mira, tišine, park koji privlači, vidjeli ste neki dan i japanski filharmonijski orkestar je samo od jednoga člana, ali vidjeli ste ga. Eto, doviđenja. Evo, čuli ste pozdrav na japanski. Pa.